Nalazimo se u naselju Oborovo, kraj prve veterinarske ambulante izgrađene u bivšoj državi, a i u ovom dijelu Europe. 1936. godine položen je kamen temeljac. Na prijedlog naših savskih vlađara odlučili smo se na kupnju ove stare veterinarske ambulante, gdje planiramo izgraditi muzej veterinarstva, ali i muzej Posavine. Evo, nadamo se da u što skorijem roku ćemo napraviti dokumentaciju kako bi ovaj jedan povijesni bitnu građevinu za našu općinu, ali mogu reći i Zagrebačku županiju i cijelu Hrvatsku, stavili u funkciju.